Lijep pozdrav kolegicama i kolegama. Ja sam Bojan Markićević i ne znam što radim. Ono malo fizike što znam mi govori kako svaka akcija ima svoju reakciju u normalnom životu, a u ovom novom normalnom što je sve drugo samo nenormalno. Svaki dan ispred nas donosi nove izazove i nove prilike koje treba željeti iskoristiti. Jer bilo koji problem ispred nas je samo prikrivena prilika i što god napravili netko će nas mjerkati, procjenjivati, suditi, kritizirati. Od toga kako smo se počešljali, kako nosimo masku, pa do toga kako se ponašamo i što radimo. Čim nešto počnemo raditi, pojavit će se i greška. I to je normalno. Skroz normalno. Jer niko nikad nije ništa napravio bez da je probao. A nitko tko je probao nešto novo napraviti nije to uspio bez grešaka. U znanosti su greške vrlo bitne. Znanost se češlja kao zanimanje koje je izuzetno objektivno i racionalno, a rijetko kad se govori o tome kako znanost itekako zna biti subjektivna i emocionalna. To vidimo sada po tome kako ljudi ne shvaćaju kako znanost funkcionira i kako ljudi dolaze zapravo do spoznaje. Ne razumiju kako je učenje o novim stvarima, virusima, primjerice zapravo proces traženja, grešaka i učenja iz njih. Znanost ima alat, ima određeni metodološki pristup rješavanja izazova, ali i račun pogreške koji pomaže u analizi mjerenja. S druge strane, znanstvenici, profesori su ljudi koji griješe i koji ne vole drastične promjene. Jedna takva promjena je došla s ovim virusom. I mogu pričati o sebi kako sam se osjećao izgubljen i zbunjen i gubio sam tlo pod nogama od napada panike i bijesa do straha kako ću tu fiziku koju volim, koju jako volim, objasniti mojim učenicima koje više ne vidim i koje nemam ispred sebe, s kojima ne mogu više tako jednostavno ostvariti nekakvu interakciju, potaknuti diskusiju, poticati ih na razmišljanje. Na svu sreću, vrlo brzo je krenula nekakva organizirana potpora s onim video lekcijama. Bila je panika. Nisam znao što da radim, pa su mi video lekcije stvarno uletile ko budali šamar. Na početku je to bilo gašenje požara, ali kako su tjedni odmicali, postao sam iznimno nezadovoljan s tom podrškom. Nedostajalo mi je emocije, strasti, entuzijazma. Ta predavanja su bila baš to. Predavanja, iznimno teška za pratiti, emocionalno udaljena, jednom riječju dosadna. Skidam kapu i naklon do poda svim kolegicama i kolegama koji su tu sudjelovali, ali meni je to postalo zanimljivije gledati kaktus kako raste nego te video lekcije. Osjećao sam se kao crna ovca, izgubljen, zbunjen, nesretan, zapravo frustriran i bijesan. Dozvolio sam jednoj žlijezdi u mozgu, amigdali, da luči hormone izaziva reakciju straha. Bori se ili bježi. Kontaktirao sam neke voditelje stručnih aktiva, neke profesore s faksa, starije, iskusnije kolege. Tražio negdje neku grupu podrške, neko mjesto gdje ljudi dijele taj digitalni sadržaj koji se sad počinje masovno producirati. Nigdje ništa. Na YouTube kolega Kutleša već duže vrijeme postavlja stvarno super pokuse. Pronašao sam Hajnala Tomičića, ali to je to. Ne budi lijen, Bojane, počni raditi nešto. Počeo sam snimati svoje filmove. Svašta sam nešto pokušavao. Od profesionalne posuđene opreme na kraju nisam znao kako se koristi, sam odustao i došao do stolne lampe i napravio stavak i snimao sa svojim jeftinim mobitelom od 700 kuna. Pripremao svoje materijale, crteže, slikice, rezao, lijepio. Napravio YouTube kanal i počeo objavljivati filmiće. Prvenstveno za moje učenike, a sve postavljam javno dostupno jer možda nekome bude od koristi. Sve nešto razmišljam, javit će se neko s nekom idejom, prijedlogom, kritikom, savjetom. Bilo je tu jako puno neprospavanih noći, padova, frustracija i nepoznanica. Mnogo toga sam učio u hodu. Kroz istraživanje, rješavajući probleme s kojima se nisam prije susreo, za koje nisam ni znao da postoje, još manje kako da konstruiram pitanje tom sveznajućem Google-u. Pogledajte jedan isječak. Nazad u danas. Recimo da se ne držimo socijalne, to jest fizičke distance i krenemo se rukovat s nekim. Sigurno ste nekad osjetili kako je neko jako hladan ili jako vruć. U tom procesu jedan od vas doslovno krade drugoj osobi unutarnju energiju. Znate li tko kome? Wow, cool, man! Sad ću vam otkriti jednu stvar koju mnogi ljudi ne razumiju. What? Pogledajmo te unutarnje energije. Svako tijelo, svaki sustav ima drugačiju unutarnju energiju. Neko višu, netko manju. Količina unutarnje energije ovisi o tome koliko je čestica u tijelu, koji je njihov broj.
i koliki im je zbroj svih kinetičkih i potencijalnih energija. Tijelo koje se nalazi na višoj temperaturi je to tijelo koje može dati i zbog toga daje dio svoje unutarnje energije. Dio, bez obzira kolika mu je osobna zaliha. To definira smjer topline. Njegova zaliha unutarnje energije može biti manja od ovog drugog tijela, ali je bitno da mu je temperatura viša. U tom hladnijem tijelu se atomi počinju u prosjeku više tresti. Takozvano stanje drmeša se povećava, a toplijem tijelu se ta prosječna vibracija smanjuje. Taj proces izmjene unutarnje energije, topline, koji je uzajaman, jedno tijelo pruža jer drugo tijelo treba, traje dok oba tijela ne postignu istu temperaturu. I to traje do ujednačavanja razlika. Ne unutarnje energije, nego temperature. U stanju ujednačenog drmeša, vibre, u stanju jednog balansa, jednakosti, prosječne kinetičke energije na čestičnoj razini. To je priča za sljedeći video. I eto, to je film. Ali ne mogu pretpostaviti da ću samo zato što sam osmislio nekakav digitalni sadržaj, ispričao priču, da to moj učenik i shvati. Pa oni nisu otvorene glave u koje trpamo informacije, bez obzira što skoro 70 sati pripreme je utrošeno za 25 minuta video materijala. Treba moći smoći snage zagrebati ispod površine. Primjerice, evo, napišite u komentar što mislite, koliko je trajanje pozornosti prosječnog korisnika YouTube-a prije nego odluči da li će ostati na tom sadržaju ili će odklikati dalje. Za YouTube 3 sekunde, za Facebook 2,5 sekunde, ako ste za računalom 1,5 sekunda, ako ste na mobilnim uređajima. Ljudi, naši učenici imaju pozornost zlatne ribice. Dubljom analizom koju YouTube stvarno pruža, otkrivaju se mnoge stvari koje mi uopće ne idu na ruku. Za manje od minute gubim 50% gledatelja. Treba uzeti u obzir cilj, svrhu, ali i ciljanu skupinu videa. Pokazuje se kako duži video ima lošiju pozornost, ali i da postoje trikovi s kojima se pozornost može zadržati. Na kraju krajeva, vi možete procijeniti predavača unutar par sekundi, nakon što se on popenje na pozornicu simpozija nastavnika fizike, pa pogledate na sat, zakolutate očima, a sada vas zapravo boli briga. Ugašene su i kamere i mikrofoni, pa niko ni ne zna da vam je dosadno. Kraći video ima bolju pozornost, ali mene u ovom trenutku ne zanimaju slučajni YouTube prolaznici. Ciljanim i osmišljenim sadržajem mogu mjeriti da li se u ključnim trenucima nešto mijenja, da li postavljena pitanja, zanimljivosti i slično utječu na gledanost. Primjerice, ovo je analiza 2 videa usporedivog trajanja, jedan je napravljen prije ljeta, drugi nakon ljeta. Malo više promišljanja. Pozornost je malo bolja, ne puno, ali zadovoljavajuće. Obratite pažnju kako skala na ordinati nije ista, ali se ipak vidi malo poboljšanje. Također, ako pogledamo donji graf, možemo detaljnije pogledati recimo njegov kraj, gdje se može primijetiti u jednom trenutku porast gledanosti baš tog dijela. Ako znate kako i kada, možete saznati točno i kada se to događa. Tu se krije domaća zadaća i projektni zadatak za učenike, a vidi se i nagli skok u pogledima. Mogu slobodno reći da sve poznate zakonitosti se lome. Uzgon postaje funkcija mozga, a istovremeno čitav graf pada, pa mogu reći kako je to da je težina funkcija vremena. Novo normalno jednostavno nije normalno i ne trebamo ga takvim smatrati. Sada vrijede neka nova pravila. Sada vrijede ovo je neko drugo vrijeme. Mi ako hoćemo biti u koraku s vremenom moramo ozbiljno prestati kopirati naše uobičajeno ponašanje u digitalni svijet. Neplanirano i vrlo brzo smo se informatički opismenili. Ali ne možemo imati online nastavu kopirajući nastavu prije. Ne možemo imati online konferencije kopirajući konferencije prije i formate od prije sa 10-minutnim snimkama i poster sessionima. Mi jednostavno nismo više dobar model. Tražimo od naših učenika da upale kamere, a ni sami to nismo u stanju napraviti. Tražimo interakciju i pitanja, a ni sami to nismo u stanju napraviti. Mi se moramo vratiti na evolucijski niži oblik učenja,
pokušajem i pogreškom i analizirati naše greške. Mi moramo shvatiti kako je ovaj problem ispred nas uistinu problem i ne smijemo čekati da nestane sam od sebe cijepljenjem, grupnim imunitetom, kako god to nazvali. Pandemija je promijenila obrazovni sustav u godinu dana kako ništa nije u zadnjih nekoliko desetljeća, možda i više. Ne smijemo se ponašati kao da je naš okvir ponašanja upotrebljiv ovdje, jer nije. Treba razmišljati izvan okvira, izvan kutije. Ali tu tek problemi nastaju jer se nađete u mraku, jer nitko nije bio još izvan te kutije. To je neistražen teren. To je ono što mogu reći da je rub naše spoznaje, bazična, fundamentalna znanost, gdje se osjećate izgubljeno, frustrirano, gdje ste psihički nestabilni, zgaženi, kao crna ovca, jer ne znate što radite, niti u kojem se smjeru treba gibati. Trenutno stanje je takvo da mislim kako trebamo iskoristiti ovaj val promjena i to ne samo na razini da prođe, nego da ga zajašemo i provozamo se na njemu. Kako? Ne znam. Iskreno nemam pojma. Izgubljen sam i razočaran. Mislim da je iskreno dijeljenje jednako množenju, mada sam skeptičan prema nama fizičarima koji smo poznati po našem, recimo to tako, vrlo zeznutim, osebujnim, egocentričnim, sebičnim karakterom. Ja na ovu trenutnu situaciju gledam kao na priliku. Priliku za što? Ne znam. A vi? Molim vas iskreno, kao kolega kolegi, dajte mi povratnu informaciju. Hvala.